Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Vrijeme je za dnevnik kanala RI u kojem večeras pogledajte. Tijekom protekle noći u Luci Mrtvaška došlo je do incidenta. Nekoliko maskiranih osoba ušlo je u zonu gradilišta te su razbili rampu na ulazu. Policija je obavila očevid. Na izborima za članove mjesnih odbora Kastva SDP osvojio ukupno 16 od 25 mjesta u 5 mjesnih odbora. Odaziv je bio slab, niti 10%. Europske zemlje slave Dan Europe i Dan pobjede nad fašizmom u znak sjećanja na početak stvaranja Europske unije i završetak Drugog svjetskog rata. Predstavljena nova digitalna platforma za informiranje korisnika o aktivnostima komunalnog društva Vodovod i kanalizacija. Nogometaši Rijeke poraženi od Hajduka 0-3 u utakmici 34. kola. Vrijeme sutra pretežno sunčano. Još jedan incident u Mrtvaškoj. Noćas oko 1 sat nekoliko maskiranih osoba ušlo je u ograđeni dio građevinskog područja Luke Mrtvaška i razbilo rampu. Policija je obaviještena, izvidi su u tijeku te se očekuje više detalja. Ostale teme sa županovog kolegija donosi Mirjana Marohnić. Odlukom župana odabrani su projekti za sufinanciranje temeljem kojih se potpomažu projekti goranskih općina i gradova ukupne vrijednosti od 1,5 milijuna kuna. Prošlo tjednom raspodjelom je raspodijeljeno 2/3 tog iznosa, odnosno 1 milijun kuna na 6 općina i gradova. Dakle, grad Vrbovsko, grad Čabar, Delnice, općine Fužine, Skrad i Lokve, dok su još 3 općine, njihove prijave su pristižu. Iz fonda razvoj mreže sanjkališta u Gorskom kotaru, teškog 1,5 milijuna kuna, županija svake godine financira nabavu opreme za mala sanjkališta. Tako da smo, evo, na prošlotemu kolegiju donijeli odluku da se financiraju nabave i montaža pokretnih traka i nabava ratraka za dvije općine, općinu Fužine, za sanjkalište Plasa i za grad Vrbovsko uređenje sanjkališta u naselju Vujnovići, svaki od projekata sa po 750 tisuća kuna. U posljednjih 5 godina je iz proračuna Primorsko-goranske županije za Gorski kotar izdvojeno oko 205 milijuna kuna. Od čega je nešto malo više od 36 milijuna kuna otišlo direktno u proračune gradova i općina, dakle za njihove projekte. Proračunskim korisnicima Primorsko-goranske županije 76 milijuna kuna i ostalim korisnicima na području Gorskog kotara. Primorsko-goranska županija je na Međunarodnom ruralnom kongresu u konkurenciji od 138 prijavljenih dobitnica dvije srebrne povelje vezane uz razvoj ruralnog turizma. Konkretno, prva nagrada išla je u ruke projekta Kulturno-turistička ruta putovima Frankopana. Upravo je zato i ovaj projekt koji objedinjava i priču o kulturi, o gastronomiji, o prirodnoj baštini naše županije bio značajan kako bi potaknuli razvoj turizma na područjima koja se nalaze u Gorskom kotaru, koja se nalaze u Vinodolskoj dolini. Osim ovog, nagrađen je i projekt javne ustanove Priroda, Centra za velike zvijeri u Staroj Sušici, kojeg je u manje od godinu dana od otvorenja posjetilo više od 8000 ljudi. Ono što je županija i priroda su omogućili je ta neka infrastruktura. Zaista smo dali truda da ta interpretacija ne bude dosadna, da bude na neki način zanimljiva širem krugu javnosti. U nastavku županovog kolegija bilo je govora i o akcijskom planu energetske učinkovitosti Primorsko-goranske županije koji je donesen za trogodišnje razdoblje, a koji analizira potrošnju svih objekata i vozila proračunskih i izvanproračunskih korisnika. Ona je obično podijeljena u tri nekakva sektora koji prate zgradarstvo, promet i nekakve soft mjere koje se u energetskoj učinkovitosti u iduće 3 godine i očekuju. Veliki je tu broj zgrada koje su permanentno praćene. Pratimo preko 300 zgrada kojima županija na neki način upravlja ili je vlasnik. Od značajnijih projekata Jardas ističe energetsku obnovu 5 domova zdravlja. Imamo kompletnu dokumentaciju za dom za starije na Kantridi. Bićemo vjerojatno spremni do 9. mjeseca i sa domom za mali kartec na Krku. Tu je nekoliko zahvata u talasoterapiji u Crikvenici. I naravno tu su i projekti fotonaponskih modula na krovima što škola, što takvih zdravstvenih ustanova. Prijedlog ovog planskog dokumenta proslijedit će se Županijskoj skupštini na razmatranje i usvajanje.
Na izborima za vijeća mjesnih odbora Kastva kandidati s liste SDP-a osvojili su ukupno 16 od 25 mjesta u 5 mjesnih odbora. Odaziv je bio slab, pa je tako od skoro 9400 birača svoj glas dalo samo njih 905, odnosno niti 10%. Na izborima za mjesne odbore Kastav, Brnčići, Rešetari, Spinčići i Rubeši biralo se 5 članova. Kandidature su istaknule 4 stranke. Akcija Mladi, HDZ, PGS i SDP, čija je lista i osvojila uvjerljivu većinu u svim mjesnim odborima. Posebno je zadovoljan kastavski gradonačelnik. Jer sam član te stranke i nekako sve te ljude koje smo stavili na lista i osobno kontaktirao i tražio od njih da se uključe, da pokažu da imaju brigu za to svoje susjedstvo, da neće samo sjediti na kauču i na društvenim mrežama gunđat, nego da će evo kroz ove modele predstavničke demokracije stvarno nešto i učiniti. Ostvarenim izbornim rezultatom zadovoljan je i kastavski HDZ. Mi smo 100% poboljšali svoje rezultate. U brojkama to ne izgleda jako puno, ali ako se gleda, imali smo 2 vijećnika do sada, sada imamo 4 i u 5. mjesnom odboru smo samo za 2 glasa izgubili. Ovaj vid predstavničke demokracije ima za cilj da se glas svakog građanina što bolje čuje, na način da predstavnici u mjesnim odborima prenose izvršnoj vlasti njihove želje, probleme i inicijative. Mi isto tako dajemo određeni budžet kroz godinu oko 20.000 kuna, ali smo spremni svaku dobru inicijativu naravno podržati van toga. Neke stvari treba mijenjati. Bespotrebno se troši previše energije na prepirke i razilaženja. Svu tu energiju na dobrobit građana treba ujediniti, ističe HDZ-ova Irena Kukurin-Barić. Svi mi ovdje jesmo u službi naroda i trebamo raditi za narod, za te građane grada Kastva. Ali građani grada Kastva baš i nisu prepoznali ove izbore. Odaziv je bio slab, pa je tako od skoro 9400 birača svoj glas dalo samo njih 905, odnosno njih 10%. Ne, nisam. Ako već moram naći nekako opravdanje, u biti nisam bio u Rijeci, niti na Kastvu. A inače biste otišli? Vrlo vjerojatno ne. Nisam, ne zanima me. Mjesni će odbori u ovom mandatu još dobiti na važnosti, pa je u planu svake godine inicirati 3 nova projekta koja bi se na njihovom području radila, najavljuje Mostarac. Da onda upravo mjesni odbor sa glasanjem i u kontaktu sa građanima izabere koja tih projekata će realizirati. Našu aplikaciju koju imamo Kastap isto pokuša dovesti do jedne razine nekog mini referenduma na području mjesnog odbora. Odnosno, ukoliko se na postavljeno pitanje o nekom projektu više od 50% građana izjasni da ga želi, izvršnoj bi vlasti značilo obveza taj projekt i odraditi. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomeniku oslobođenja na Delti obilježen je Dan pobjede nad fašizmom i Dan Europe. U Europi se obilježava Dan pobjede nad fašizmom kao i Dan Europe. Rijeka ga je obilježila tradicionalnim polaganjem vijenaca na spomenik oslobođenja na Delti. Dan pobjede nad fašizmom je veliki značajan datum, pogotovo za Europu, tada je nastala Ujedinjena Europa. Dan kada je u stvari izvojevana sloboda i evropski kontinent prodisao je nakon Drugog svjetskog rata u ozračju slobode koju i danas baštinimo. Prilika je ovo da se prisjetimo svih onih koji su svojim životima platili tu slobodu i izgradili Europu kakvu danas poznajemo. Na vrijednostima koje su vrijednosti slobode, tolerancije, uvažavanja različitosti. Unatoč svim vrijednostima koje Europa danas ima, svjedoci smo da se nažalost povijest ponavlja. Ali nažalost živimo u jednom teškom vremenu kada danas dvije članice antihitlerovske koalicije ratuju međusobno. Izgleda da nismo ništa naučili od Drugog svjetskog rata. Vijence su danas položile delegacije grada Rijeke, Primorsko-goranske županije te udruge antifašističkih boraca i antifašista grada Rijeke. Povodom obilježavanja 77. godišnjice oslobođenja općine Matulji i završnih borbi na području Primorsko-goranske županije, položeni su vijenci na spomen obilježjima u Pasjaku i održane komemoracije u Žejanama i Munama. U Abali Burnije, podružnice Matulji, svake godine obilježava sjećanje na spaljena sela Žejane i Mune 1944. kao i oslobođenje 1945. godine.
Ovim obljetnicama također moramo reći da obilježavamo i oslobođenje naše općine Matulji, ovih tu okolnih sela koji su godinama bili pod nacifašizmom, te također i završne borbe u Primorsko-goranskoj županiji. 8. svibnja obilježava se sjećanje na poginulog partizanskog zapovjednika Giovannija Zola. To je bio komandant partizanske brigade Triestina, on je u stvari bio partizan, bio je rodom iz Italije, ali je kao mlad uključio se u te brigade i zajedno sa Istrijanima i sa ovim dijelom Slovencima je bio u oslobođenju, borio se za ovaj kraj. Prilikom pokušaja premještanja iz Iste prema Tržičkom krasu, Zolovu su postrojbu zaskočile njemačke trupe na području Malih Muna, gdje je i poginuo. A maggior ragione oggi il sacrificio di chi, come Giovanni Zoll, ha combattuto per la libertà deve assumere un significato ancora più importante, soprattutto per le giovani generazioni. Facciamo tutti in modo che tali sacrifici non siano stati vani. Ricordiamo tutti Giovanni Zoll come un esempio. Sjećanje na poginule borce i tekovine antifašističke borbe prenose se i mlađim generacijama kako se strahote rata i muke borbi za slobodu nikad ne bi zaboravile. Riprendiamo quindi assieme il cammino perché, come ha concluso Abulin, il suo intervento a Riccione, non passerà. Viva la lotta di liberazione, viva la resistenza, viva la pace. Danas vidimo da i u srcu Europe bilježi još jedan rat koji oduzima nevine žrtve, tiče nevine sudbine žene, djecu, civile i nažalost čini se kao da iz te povijesti i tih strahota koji su se evo i kod nas desili kao i u velikom dijelu Europe i svijeta kao da nismo ništa naučili. Svečano obilježavanje svojim su nastupom obogatile članice kulturnog umjetničkog društva Učka. Komunalno društvo Vodovod i kanalizacija predstavilo je novu digitalnu platformu Wikinfo, modernog i dinamičnog sučelja čija je svrha sveobuhvatno i pravovremeno informiranje građana o nedostupnosti vode, radovima te prekidima u vodoopskrbi. Iako ga nazivamo gradom koji teče, u Rijeci zbog radova vode često nema. No uvođenjem nove digitalne platforme Wikinfo, od sada ćemo u samo par klikova moći dobiti sveobuhvatne i pravovremene informacije o aktivnostima komunalnog društva Vodovod i kanalizacija. Kroz Wikinfo trebale bi biti dostupne informacije o privremenom prekidu obustave vode, lokaciji gdje se to dešava, nekom predviđenom trajanju obustave vode i kada bi ta opskrba se mogla iza toga na neki način iznormalizirati. Ovo nije prva digitalizirana usluga grada Rijeke. Novi Kinfo stigao je pravo vrijeme, navodi gradonačelnik. Mi smo pred jednim velikim investicijskim ciklusom od gotovo 2 milijarde kuna i bit će tih radova u narednim godinama i vrlo je bitno onda na jedan pristupačan način predstaviti to našim građanima. S pristupačnim i prilagodljivim značajkama, Wikinfo spremno odgovara na tehnološke zahtjeve 21. stoljeća te pruža građanima bolju, efikasniju uslugu. Građanima će dati jednu dodatnu informaciju da se mogu i organizirati vezano uz odlazak na posao, vezano uz sve to življenje. Platforma prati trendove te omogućava brz i jednostavan način informiranja po mjeri korisnika. Mapa je vrlo jednostavna za korištenje, kažem dinamična, može se približavati, sve informacije su dostupne. Također na stranici, znači, postoje poveznice za naš YouTube kanal kao i link za uslugu Moj Vik putem kojeg korisnici mogu zaprimati mjesečne račune. Projekt je nastavak digitalizacije korisničke podrške koja je započela platformom Moj Vik, a koja uz ostale pogodnosti omogućava sigurno plaćanje računa online, bez gužvi i čekanja. Uređenje kuće Kostrenskih pomoraca u završnoj fazi. Građevinski radovi uskoro će biti gotovi, nakon čega slijedi najsloženiji dio. Nabava opreme i opremanje multimedijalnog postava, koji bi, ako sve bude po planu, vrata posjetiteljima trebao otvoriti u prosincu. Općina Kostrena i Centar kulture potpisali su ugovore s izvoditeljima o nabavi opreme i uslugama za održavanje multimedijalnog postava interpretacijskog centra Kuća Kostrenskih pomoraca. Cijela ta multimedijalna oprema čini okosnicu suvremenih muzeoloških postava, pa će tako činiti i okosnicu našega. Riječ je naravno o jednom od najkompleksnijih segmenata u realizaciji čitavog projekta, jer obuhvaća i dobavu opreme i izradu različitih softvera, aplikacija, zvukova, videa i svega onog što će nas očekivati u tom postavu.
Ugovori za nabavu i izradu sadržaja vrijedni su 1,5 milijuna, dok će održavanje opreme iznositi 885 kuna mjesečno. Vjerujem da ćemo sa opremom čiji ugovor ćemo danas potpisati, isto tako dobiti jedan lijepi sadržaj, da će mnogi vidjeti bogatstvo i kulturu Kostrene, prije svega pomorstvo i vezanost Kostrene za more, pomorce i sve ostalo što je prepoznatljivo za naše mjesto. Kuća kostrenskih pomoraca posjetiteljima će pomorsku baštinu predstaviti prema konceptu putovanja između neba, zemlje i mora na nekoliko etaža i tematskih cjelina. Veselimo se zapravo što ćemo moći oživjeti baš bogatu kostrensku pomorsku povijest koristeći najnovije tehnologije. Centralna točka će biti jedna točka u virtualnoj stvarnosti gdje će posjetitelji čak moći doslovno zagaziti u pogled od pomorca i zaploviti brodom. Ako se svi radovi budu odvijali prema planu, kuća kostrenskih pomoraca svoja bi vrata trebala otvoriti u prosincu ove godine. Na Korzu se održava sajam autohtonih proizvoda Primorsko-goranske županije na kojem se predstavlja 7 proizvođača s ponudom meda i pčelinjih proizvoda, mesnih delicija, prirodne kozmetike i proizvoda od lavande. Sajam možete posjetiti od 9 do 17 sati. Na Korzu danas se mogu naći prodajne kućice OPG-ova Primorsko-goranske županije udruženih pod brendom Kašetica Primorsko-goranska. To je jedan projekt nastao od strane Centra za poljoprivredu i ruralni razvoj Primorsko-goranske županije, gdje se pokušalo objediniti sve te male proizvođače poljoprivrednih proizvoda na jednom mjestu, pružiti im mjesto njihove promocije i distribucije. Ponude za prolaznike ne nedostaje. Dolazimo sa Orehovice, imamo med s otoka Cresa iz Gorskog Kotara, med od Kadulje koji je poznat inače otočki, meduno dijele, imamo nešto creskog meduna, sirup borovih iglica. Ništa ne dodajemo, ne oduzimamo, samo kako pčele naprave, tako je to. Evo, ove godine je bila dosta dobra kadulja i imali smo prvi put šumski na Cresu, imali smo medun u Gorskom Kotaru. Ime lavanda potječe od latinske riječi lavare, što znači kupati se, a objašnjava osnovnu namjenu suhog cvijeta i lavandina eteričnog ulja. Proizvodimo lavandu, uzgajamo i proizvodimo lavandu, ulje od lavande, hidrolat lavande i cvijet sušene lavande. Ima polje lavande u Moravicama u Gorskom Kotaru, to je iznad 600 metara nadmorske visine, idealna nadmorska visina za uzgoj prave lavande. Na Korzu mogu se pronaći i razne mesne delicije. Imamo suhomesnate proizvode, proizvode od klasične svinje domaće i od divljači, tipa od medvjeda, jelena i kobasice od divlje svinje. Kašetica Primorsko-goranska mjesto je razmjene znanja, okupljanja proizvođača i kreativnih iskoraka srodnih udruga. Mi u Kašetici uvijek smo voljni primiti nove proizvođače koji žele sa nama uspostaviti suradnju. Otvoreni smo vratiju, tako da evo, od kogod ima nekakvog interesa da sudjeluje na ovakvim sajmovima, da ima našu potporu s naše strane, neka nam se svakako obrati. Sajam OPG-ova na Korzu traje do 13. svibnja. Međunarodni dan sestrinstva obilježava se 12. svibnja. Ove godine pod motom Sestrinstvo glas koji vodi. Danas je najavljen bogat program obilježavanja. 12. svibnja Međunarodni je dan sestrinstva. Program obilježavanja u Rijeci počinje sutra i trajeće do 15. svibnja. Moto ovogodišnjeg programa je Sestrinstvo glas koji vodi, a pripremljene su brojne edukacije i predavanja. Ja se nadam da ovo pandemijsko razdoblje pomalo iza nas, no pokazalo je da educirane medicinske sestre su značajno pridonijele smanjenju smrtnosti od COVID-a u tijeku pandemije. Medicinske sestre danas su nezaobilazni dio zdravstvenog tima, a KBC u Rijeci ustanova je koja im pruža različite stupnjeve edukacije. Naša radilišta su ona od polikliničko-konzilijarnih do visokosofisticiranih. I zaista u našoj ustanovi jedna mlada medicinska sestra može puno toga naučiti. Potencijalni poslodavci predstavit će se sutra u 12 sati studentima i učenicima medicinske škole u Rijeci, nakon čega će uslijediti i neformalno druženje studenata i učenika.
kako bi na neki način im pokazali što to znači studirati na Fakultetu zdravstvenih studija, što je to studij sestrinstva i kako to sve skupa izgleda. Srijeda je rezervirana za podjelu diploma trećoj generaciji polaznika cjeloživotnog obrazovanja stjecanja kompetencija iz enterostomalne terapije. To je jedinstveni takav program u Republici Hrvatskoj i certifikat koji naši polaznici dobivaju priznate su od Svjetske organizacije enterostomalnih terapeuta. Organizatori su se ove godine odlučili na popularizaciju znanosti u sestrinstvu s obzirom da je još uvijek zanemarena temelje svake profesije. Tako će se sam dan sestrinstva 12. svibnja obilježiti predavanjima u gradskoj vijećnici. Važno je napomenuti da su sva ona otvorena za javnost, tako da svi zainteresirani mogu doći i dobiti informacije i sudjelovati u brojnim aktivnostima. Od 11. do 15. svibnja u izlogu gradske vijećnice bit će izložene uniforme medicinskih sestara i tehničara, gdje će posjetitelji moći usporediti kako je to izgledalo nekad i kako izgleda danas. Učenici osnovnih i srednjih škola, polaznici informatičkih radionica s državnog natjecanja iz informatike održanog prošli tjedan u Vodicama u Rijeku su se vratili s izvrsnim rezultatima. S 3 prva, 1 drugim i 2 treća mjesta. Polaznici informatičkih radionica koje se već dugi niz godina provode u Centru tehničke kulture Rijeka i ovog su puta ostvarili iznimne rezultate na državnom natjecanju iz informatike, osvojivši ukupno 6 medalja. U kategoriji logo za osnovne škole najbolja među učenicima 7. razreda bila je Marta Ljubić. Bilo je teško, ali na kraju je ispalo dobro. Od početka školske godine, od 10. mjeseca, svake subote idemo u CTK ovdje i pripremamo se na radionicama. Među učenicima 8. razreda drugo mjesto je pripalo Sveboru Stubli, koji je zajedno s Martom, a pod mentorstvom Ivane Žužić, u kategoriji razvoj softvera predstavio aplikaciju Spendiverse. Pokazali su da znaju racionalno raspolagati džeparcem. To je aplikacija za učenje o financijskoj pismenosti i pomaže korisnicima steći praktično znanje o upravljanju njihovim novcem. Aplikacija pomaže pri štednji i ulaganjima. U skorom vremenu će biti u potpunosti objavljeno na Google Play Store-u. I naravno planiramo je nekako poboljšavati. Osim što je zaljubljenik u matematiku, srednjoškolac Simeon Stefanović iskazao se i na području informatike te osvojio zlatnu medalju u kategoriji osnove informatike strukovne škole. A takav rezultat ne dolazi preko noći. Treba dosta rada, treba redovito raditi, vježbati zadatke i treba imati najvažnije volje za sve to. Ovo što radimo u Centru tehničke kulture je izvan sustava i to mi je dosta značilo u pripremama, bez toga ne bih mogao. Najvjerojatnije ne bih prošao ni na državno, kamoli svoje prvo mjesto. Za sjajne plasmane riječkih učenika zaslužni su i njihovi mentori koji su ih pripremali za natjecanje. A mlađim učenicima pomagali su i oni stariji. Imam uvijek jednu stalnu ekipu s kojima možemo raditi, spratiti ih na fakultet. Često oni postaju i naši volonteri. I upravo, evo, to je saživio i program vršnjačke pomoći u centru, gdje oni koje smo mi educirali, educiraju kasnije mlađe. I upravo taj prijenos znanja je i preduvjet jednog dobrog rada i dobrog uspjeha. Centar tehničke kulture već više od 20 godina omogućuje darovitim učenicima da ostvaruju svoje potencijale iz informatike. Jedna od mogućnosti je upravo radionica Budi plus plus, gdje učenici uče programske jezike, realiziraju razne projekte te se pripremaju za natjecanja. Središnji odjel filodramatika Gradske knjižnice Rijeka zatvoren je do 11. lipnja. Jedan od glavnih razloga je uvođenje nove tehnologije. Gradska knjižnica Rijeka u filodramatici je od danas pa sve do 11. lipnja zatvorena za korisnike. Razlog tome su pripreme fonda za preseljenje u novu knjižnicu. Kada kažemo priprema fonda, mislimo na nekoliko koraka. Osim one standardne revizije koju tako i tako moramo raditi, osmislili smo za novu zgradu i novi sustav signatura, tako da moramo obilježiti svaku knjigu, a isto tako premamo i knjige novom tehnologijom, RFID tehnologijom. Nova tehnologija olakšati će rad zaposlenicima knjižnice, a i poboljšati samu uslugu. Proces je zapravo, sastoji se opet od nekoliko koraka. Prvi korak je da se svaka knjiga opremi RFID naljepnicom.
na koju se onda kasnije stavljaju opet putem jednog uređaja podaci koji će se poslije moći čitati, tako da će u principu stroj moći prepoznati svaku pojedinu knjigu. Zaposlenice i zaposlenici knjižare moraju na svaku knjigu ručno zalijepiti RFID naljepnicu i upisati ju u sustav. U Filodramatici se trenutno nalazi oko 80.000 knjiga. Armadi za 35. rođendan nogometaši Rijeke poklonili su uvjerljivi poraz protiv Hajduka. U najlošijoj utakmici sezone i pred rasprodanom Rujevicom na semaforu je stajalo Rijeka 0, Hajduk 3. Sve trebalo biti za pamćenje, sjajna atmosfera, rođendan Armade, pun stadion, no na kraju je ostao gorak okus i razočarenje izvedbom Rijeke. Hajduk je do gola došao pogotkom Livaja, nakon što je sudac Dario Bel na intervenciju VAR-a pokazao igranje rukom u kaznenom prostoru Krešića. Nakon 13. minute stigla je 37. o kojoj je opet precizan Livaja. Totalni potop Rijeke zaključen je u 41. pogotkom Dine Mikanovića. Svaka nada o mogući preokret izgubljena je u 54. minuti. Udarac Drmića za žuti karton Varija odlukom glavnog suca ispravi u crveni i utakmica je mogla završiti. Uzetno nam je krivo, sigurno smo htjeli drukčiji rasplet. Međutim, apsolutno smo podbacili prvo poluvrijeme. Apsolutno nismo radili ono što smo se dogovorili. Imali smo stvarno tih problema, 2-2 u zadnjoj liniji sa njihova dva napadača. I kad smo pokušali ići visoko, jednostavno bile su preširoke linije, praktički duel nismo dobili, svaka druga lopta bila njihova. Prema naprijed su imali nekih prilika, međutim, stvarno nismo bili na nivou. U drugom poluvremenu smo se presložili, i međutim, čak i smo dobro ušli, međutim, taj crveni karton Drmića je odveo utakmicu u jednom smjeru. A da utakmica za 12 dana kada se igra finale Kupa na Poljudu ne bi opet otišla u istom smjeru, Rijeka će morati nešto promijeniti. Dobili smo danas i neke odgovore koji su nam jako bitni i koji će nam sigurno biti korisni i za 2 tjedna kad dođe finale Kupa. Do kraja prvenstva ostala su još 2 kola. Rijeci preostaje odigrati protiv Slaven Belupa u gostima te u zadnjoj prvenstvenoj utakmici na Rujevici dočekati hrvatski dragovoljac. Toliko za večeras, poštovani gledatelji. Hvala na pozornosti, ugodna večer i doviđenja do sutra.